Decembar je mjesec dječje radosti, darivanja i praznika kojima se veselimo. A kako je to kada dane veselje ispuni strepnja za život mališana i briga o njihovom zdravlju, znaju roditelji djece koja se bore sa najtežim bolestima. Naša ekipa posjetila je roditeljsku kuću za djecu oboljelu od malignih bolesti. Nikoljdan je praznik kom se najmlađi posebno raduju. Ipak nisu svi mališani u prilici da praznike dočekaju u svom domu. Djeca oboljela od malignih bolesti u Banja Luci srećom imaju drugi, siguran i topao dom. U roditeljskoj kući trenutno borave 4 porodice i posjete koje su u ovo novogodišnje vrijeme recimo česte, ali nam zaista mnogo znače. A u posjetu dječici došle su i učiteljice u penziji. Cijeli život posvetile su najmlađima i stoga ih njihova nevolja posebno pogađa. Ovaj put smo se odlučili da dođemo u roditeljsku kuću, to nam je prvi put, sa željom da im malo uljepšamo taj dan, da znaju da još neko misli na njih, obzirom da smo mi i bake, pripremili smo nešto malo i kolača, kupili im paketiće, voća i to što oni mogu da uzimaju pored terapija koje koriste. To nam čini zadovoljstvo. Malena Maša i njena majka Bojana danas sa olakšanjem kažu najteži period je iza njih. Ipak obi itekako znaju kako je kada si zbog teške bolesti u vrijeme praznika odvojen od porodice, koliko sigurno okruženje u tim trenucima znači. To je jedno veliko olakšanje. Oni su svi zajedno. Znači, djeca imaju s kim da se igraju, da razgovaraju se. Mislim, majke u takvoj situaciji, majke bolesne djece od karcinoma, to je jedna najteža dijagnoza. Samo jedna drugu mogu da razumiju i samo jedna drugoj mogu da budu podrška. A koliko je roditeljska kuća za 15 mjeseci rada značila roditeljima ali malim pacijentima, potvrđuju i ljekari. Naši pacijenti se liječe u boljim uslovima, naši pacijenti imaju roditeljsku kuću kao i djeca u drugim evropskim zemljama i odjel dječje hematonkologije na klinici za dječje bolesti je jedini saniran odjel na našoj klinici. Podrška i briga manje u najtežim trenucima, saglasni su roditelji, ljekari, ali i volonteri koji pomažu najmlađe pacijente, izuzetno je važna. Vrijeme praznika prilika je da shvatimo koliko je solidarnost na djelu bitna i koliko lijepa riječ i prijateljski gest znače.